Aj stan slikač. Pa mi je tu cijelu stranu, prosto. Halo. Manje mi daš pođi. Sad je tamo je moj, molim. Pa ne, volite li što? Ne, nego ne volite. Će doneti jogurt i mlijeko, u 6 ćeš krenuti na posao, u 8 ću biti daleko. I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan video vaše omiljene Moto revije. Evo, kao što ste vidjeli u prethodnim kadrovima, prikazali smo vam noćni život iz bara. Evo, sada smo ovdje na istom mjestu kao i juče, u blizini, na 5 km od Sutomora, u blizini ove plaže Kadice. Sad ovdje, rekao sam vam jučer sa ovog mjesta, da ovdje sa moje lijeve strane ima i crvena plaža, tako da ćemo sad otići i nju da posjetimo, čisto da vidite kako izgleda i kakav je pristup samoj plaži. Evo, sad ovdje smo, nadam se da me čujete, jako duva vetar.
Evo ovdje smo sad na istom mjestu kao juče, znači isto sam se okrenuo, znači sva ova vozila što su bliža meni idu gore prema baru. Tako smo jučer nastavili pravo i otišli na plažu Kadice, sad samo idemo u kontrasmjeru, znači okrećemo se i idemo ovamo, nazad se vraćamo prema Sutomoru. Evo ovdje ima put uz ovu bankinu. Sad ja sam davno išao, nadam se da ću potrefiti iz prve, ovdje bi trebalo, evo ima ovdje stepenice. Ajde da probamo ovdje stepenice. Evo sad ovako ovdje pratite put, ovdje lijevo. Evo ovdje je i taj bar Crvena plaža što sam govorio u prethodnom videu. Trenutno je zatvoren jer smo jako rano došli. Evo kao što vidite ovdje ležaljke 20 eura. Također zabranjeno uvođenje kućnih ljubimaca i unošenja hrane i pića. Već ima kupača, ali to je jako mali prostor, odvojen uglavnom sve pod ležaljkama. A sam naziv Crvena plaža jeste zbog ovog crvenog šljunka koji je tu prisutan. Sad ne znam koliko možete na kameri da vidite, ali preovladava crvenkasta boja. Evo, to je ta Crvena plaža. Nešto manje stena ima, otvorenije je more. Evo vidite kako vetar duva. I evo dragi ljudi, ovdje ćemo privesti kraj ovog videa. Vidjeli ste i Crvenu plažu, samo kratko sam vam snimio, nisam ulazio u vodu iz razloga što je cijelu noć duvao jak vetar, pa pretpostavljam da je i samim tim spustio temperaturu vode. To je bio moj 5. prijedlog, ako se ne varam do sada, znači Crvena plaža. Ništa, ostanite uz Moto Reviju, pretplatite se na kanal, bacite like, napišite u komentarima također opet šta vam se dopada, šta vam se sviđa, da li imate vi neki predlog za neku plažu koju bi voljeli da vidite da mi odemo da snimimo. I to je to, ostanite uz vašu Moto Reviju i vidimo se opet u nekom drugom videu sa nekim novim predlozima. Ćao!